Moje ime je Francisco Grdarić, ja sam danas izabran za predsjednika Hrvatskog bloka i Bosne i Hercegovine. Danas smo se ovdje okupili u Foči, okolica Doboja. Nismo se sastajali po hotelima Sarajeva i Mostara, već smo baš htjeli ovdje u Foči da pokažemo javnosti da je ovdje povratak ne postoji, da su kuće i obnove ne popravljaju. Pa evo, sa time želimo promijeniti cjelokupnu situaciju u Bosni i Hercegovini, kao i u manjem entitetu Bosne i Hercegovine. Predsjedniče, vi ste iznijeli određene brojeve na osnovu koji se da zaključiti da je formiranje Hrvatskog bloka iznuđen potez. Podsjetite nas malo na te brojeve koji su vas natjerali da 2 decenije poslije kažete od bilo koje ove politike nemamo ništa, moramo sami. Kako stoje stvari kada je riječ o Hrvatima i pokretu? A nažalost, u manjem entitetu Bosne i Hercegovine, odakle i sam dolazim, tu najbolje podatke znam i najbolje situaciju znam. U Republici Srpskoj, u manjem entitetu Bosne i Hercegovine, imamo više od 220.000 Hrvata iseljenih. 20 godina posle rata imamo brojku od svega 5,5 do 6.000 ljudi koji se vratili. Takvi podaci su katastrofalni za Hrvate Bosanske Posavine i Srednje Bosne. Tu i sami vidite da nema povratka, nema obnova, nema nikakvog napretka, nema ekonomije, nema privrede, nema ničega. Ko je odgovoran 2 decenije poslije? Pa, odgovorni su hrvatski predstavnici, posebno oni u Banja Luci, svi hrvatski predstavnici u Banja Luci. Najviše odgovorna je hrvatska politika. U dogovoru vjerovatno sa gospodinom Dodikom da ovdje jednostavno nema povratka. Nažalost, ta je takva situacija. Ako bi Hrvatski blok je se danas ovdje izjasnio da mi želimo jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu, ali da te entitete pretvorimo u 4 regije. Da te regije napravimo da to bude Banja Lučka, Sarajevska, Mostarska i Tuzlanska. Na takav način bi automatski mogli pridobiti ljude da brže se vraćaju, jer najbolje primjere imamo u Odžaku i Orašju. Ljudi su se vratili na svoja ognjišta. Ovdje, nažalost, u Republici Srpskoj niko se ne vraća. Niko ne mari za te ljude, ali mi ćemo se boriti da to promijenimo. Hoćete li uspjeti, ko će vam biti partner u tom poslu? Partner u našem poslu će biti prvenstveno Hrvatski sabor i potporu imamo iz Zagreba. Prvenstveno iz Zagreba, iz Hrvatskog sabora. Imamo ovdje potporu od kolega iz koalicije Domovine. Danas su ovdje s nama bili gosti. Pozvali smo i ostali hrvatske predstavnike iz Mostara, nisu se odazvali, ali znaju on zašto se nisu odazvali. Hrvatski blok zasigurno će postati faktor u Bosni i Hercegovini koji će preuzeti za Hrvate odgovornosti i zalagati se za njihov povratak.